kao što je rekao Denis isto, posle godinu dana provedenih van Pirota, vratio sam se u Pirot, vratio sam se s ciljem, kao što je predsjednik rekao, da je cilj što pre povratak u drugu ligu, da je radničko mesto. I nadam se da ću ispuniti taj cilj kao i prvog puta kad sam bio radnički i slaviti kao i tada.